Nedjel, ti ideš prvi. Jesmo. Kocka bačena. A? Bačena. Kocka bačena. Šibenik. Pa imate ih. Imamo samo zvijezdicu. Ima ona ko se ne javlja. Ona ko se ne javlja. Koliko sat je marenda u samoškoj restoranu? Šibenik, Varaždin i Zagreb. Jeftino. Znate vi. Hvala. Klimajte glavom, klimajte. Mi će na slici vidimo. 3, 4, sad. Došli smo ovdje kod vas. Da vas upozorimo da je kraj. Nama je podne prošlo. Odavno. Te imovine koja je opterećena tih autobusa, tih minibuseva, kombi vozila, dolazite do problema, pada cijene, odnosno izloženosti leasing kuća i trenutne vrijednosti tog vozila. Razliku banka kao banka mora negdje namiriti, a namiriti isključivo može na osnovu osobne imovine. Znači kada sjedne Janko zadužnica na naplatu, a potpisnik je osoba, znamo kakav scenarij slijedi.